Σας ευχαριστώ, κυρία Λούνατσεκ. Το λόγο έχει ο κύριος Πλένκοβιτς για 2 λεπτά. Hvala lijepa, gospodine potpredsjedniče. Podržao sam ustrajan rad našeg izvjestitelja, kolege Mamikinsa, o izvješću koje prethodi sutrašnjem glasanju o ratifikaciji sporazuma o pridruživanju sa Gruzijom, kao i nizu rasprava koje smo vodili na ovu temu i u Odboru za vanjske poslove i u drugim odborima Europskog parlamenta. Sutrašnji je događaj izuzetno važan za europski put Gruzije. On predstavlja početak jedne nove faze odnosa sa Europskom unijom, predstavlja potvrdu europske orijentacije gruzijskog naroda. Gruzije, koja je dio naše politike istočnog partnerstva, politike u kojoj su još dvije zemlje u proteklih nekoliko mjeseci krenule putem pridruživanja. I Ukrajina, i Moldova, i evo sada i Gruzija. Nažalost, sve ove tri zemlje nalaze se i u kontekstu zamrznutih konflikata, konflikata tog šireg i bliskog susjedstva Rusije, gdje ona nastoji svoj utjecaj snažno pozicionirati prema slobodno odlučenoj orijentaciji ovih zemalja da se pridruže Europskoj uniji. U tom kontekstu sporazum o pridruživanju ne samo da će ojačati naše političke odnose, da će pomoći gospodarske odnose, već će pomoći i sigurnosti Gruzija i druge dvije zemlje koje sam spomenuo. Također, važno je da ovaj instrument iskoristimo i za jačanje sustavnih pitanja kao što su vladavina prava, funkcioniranje pravne države, kao što su funkcioniranje i administracije u Gruziji, ali i neovisnost pravosuđa, a osobito državnih odvjetništava. U tom pogledu savjetujem našim gruzijskim kolegama da u procesu reformi angažiraju i posebne savjetnike i od strane komisije država članica koji bi dali legitimitet i dodatnu ekspertizu njihovim reformama, jer nije dobro da se percipira Gruziju kao zemlju u kojoj se pravosuđe koristi selektivno i to još pritom za političke obračune. Prema tome, puna podrška našim gruzijskim prijateljima sutra, a sistemske probleme riješite iskreno i ruku uz ruku sa državama članicama i sa komisijom. Hvala vam lijepa. Sas evharisto. To logo ehi o kirios Howitt ja 1,5 lepto. It's been a long and complex day, but this is an extremely significant debate and sets the tone for a new chapter in EU-Georgia relations. It's clear that the deeper comprehensive free trade area will have a long-term beneficial effect.